koja je vrhunska tura i vrhunski pogled. Nalazimo se na rubu Neretvanske doline, na vrhu Marin Vijenac. Mislim da ne treba ništa previše govoriti, sve se vidi iz priloženog. Ali isto ostanite s nama idućih 20 minuta i saznajte sve o ovome vrhu. Zašto je jedna od najzanimljivijih tura u dolini Neretve i imat ćete priliku vidjeti jedno od rijetkih krda divljih konja koja krase samo ovaj vrh. Nalazimo se na početku staze prema Marinom Vijencu. To je vrh kojeg ste vidjeli iz uvodnog kadra. I kao što ste mogli primijestiti, one kamene formacije oko samog vrha, po tome je i dobio ime Marin Vijenac. Ovo iza nas je Mario i vrh na kojeg idemo. A krenuli smo od crkvice Svetog Liberana koja se nalazi tu iza nas među borovima. Vrh Marin Vijenac visok je 507 metara, u odnosu na neke druge hrvatske vrhove nije to neka osobita visina, ali je pogled s vrha vrhunski. Trebat će nam nekih sat vremena, znači ovo je jedna lagana planinarska tura koju preporučamo svima koji posjećuju dolinu Neretve i koji uz to vole i planinarenje. Guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. I'm never gonna let the day begin. Na vrhu Marin Vijenac bili smo već prije neke dvije godine i ono što nas je najviše oduševilo je krdo poludivljih konja koji se nalazi uvijek tu negdje uz stazu na stazi. Malo prije smo pročitali dok smo se vozili da na ovome području imaju tri takva krda i da bi uskoro, pošto nemaju nikakvih predatora, vrlo brzo postoji mogućnost da će se razmnožiti, tako da bi ovo moglo biti onako, da, područje s dosta konja. A kad smo već kod konja, eno ih tamo na brdu preko puta nas. Naš uspon ide vamo. Oni su tamo, tako da se... Uglavnom ima ih. Ima ih i... To je onako zapravo dosta zanimljiv doživljaj ovog vrha. Baš kao i zadnji put, ne daje nam da ih se previše približimo, tako da nećemo inzistirati ni nam cilj uznemiravati ih. Uglavnom, važno je samo reći da su prekrasni. Dream mode. Oh, don't wake me up before you go.
Nastavljamo mi dalje svojim putem. Imamo još možda nekih 40 minuta do vrha. Uzbuđenje na vrhuncu, zato što ispred nas još jedan konj i to baš onaj, možda i kobila, i to baš onaj konj kojeg smo vidjeli zadnji put kad smo se penjali. Evo, ne znam koliko ga vidite, ali to je ovaj krem konj. I prelijep je. Međutim, i on nije baš pitom. Idemo pokušati polako doći do njega. Naravno, nije nas pustila blizu, to smo i očekivali, ali nema veze. Sami dojam ovog uspona je potpuno divlji zapad. Znači, Marin Mjenac nije neki poznati vrh, vjerovatno većina planinara i ne zna za njega. Ali evo, di još ima divlji konja, ima ih na Velebitu. Ali baš ovako, da kraja se jedan ovako lagani uspon, koji može odraditi sat vremena i osjećat se zbog krajolika i zbog tih konja kao da ste na divljem zapadu. Ono što je nama osobito važno kad boravimo u prirodi, a trebalo bi biti svakom pravom planinaru, je da iza sebe ne ostavlja nikakav trag. Znači da sve što ste ponijeli sa sobom vratite u svom ruksaku, da ne zagađujete okoliš. Planinarenje je stvarno ekološka aktivnost. I definitivno se morate držati tog takozvanog principa leave no trace. Evo, možete pogledati ovaj pogled, stvarno je prekrasan. I mi smo skužili da je najbolje doći na Marin Mjenac pred zalazak sunca. Jer je predivno svjetlo i planine su, odnosno brda su lijepo osvjetljena. Pokušavamo naći neki zaklon od vjetra. Tu ispred nas je jedna livada na kojoj ćemo napraviti malu pauzu. Proljeće je u punom zamahu i iako svakogodišnje doba ima svoj čar kad je riječ o planinarenju, nijedno ne miriše bar kao proljeće. Ali u proljeće ima i nekih opasnosti na koje se svakako valja pripremiti. U Dalmaciji su to recimo zmije i krpelji. Krpelji su svugdje, zmije također. Važno je samo naglasiti da zmija nikad neće. Na te opasnosti jednostavno treba biti spreman. Zmija nikad neće napasti prva, krpelj do duše hoće. Što se tiče životinja u prirodi koje ne volimo, to su definitivno krpelji. Uglavnom, zmija uvijek upozori ako imali smo već dosta bliskih susreta s poskocima. I zmija uvijek upozori ili pobjegne, ali nikad neće napasti prva. Moramo jednostavno biti svjesni da smo mi više na njihovom teritoriju nego što su oni na našem. I u svakom slučaju nikad ne ubijati bilo koju životinju u planini. Niti bilo gdje drugo. Evo nas na toj famoznoj livadi. Tu ćemo skuhat kavu i nešto prigrist. Evo, baš je lijepo. Mounds to move, I got mountains
Mountains to move, I got mountains. Mountains to move, I got mountains. Mountains to move, I got mountains. Mountains to move, yeah. Mm-hmm. Yeah. I got my business. I keep to myself. I spent a fortune. Dok čekamo da nam kava, da nam voda uzavre, predstavit ćemo vam što imamo u našem planinarskom ruksaku na svakom izletu. Ali to je u principu standardna planinarska oprema. Osim toga, osim ovoga, mi nosimo još puno stvari. Ali ovo je nešto što bi definitivno trebali imati u svom ruksaku ako idete na planinarski izlet. Prije svega, znači, prva pomoć, bez nje nikad nigdje, zato što je puna korisnih stvari koje vam potencijalno mogu spasiti život u prirodi. Iduće na redu, ja bih rekla da je to voda. Znači, uvijek sa sobom morate imati dovoljnu količinu vode, pogotovo ako planinarite u proljeće i ljeto. Mi uvijek sa sobom nosimo 2 litra vode zimi ili čak više, ovisi na koliko dugu rutu idemo. A također, osim za piti vodu, nosimo i vodu za praviti kavu, tako da u nas se voda uvijek nađe i viška. I uvijek je bolje da je bude viška. Da, definitivno. Nakon toga, vjerovatno, planinarska obuća i odjeća. Pri čemu bi ja naglasila vjerovatno planinarske cipele kao najbitniji dio, jer je bitno da vam je udobna obuća, ona u kojoj planinarite. Više sati ćete vjerojatno hoditi po raznom terenu, tako da je bitno da nemate žuljeve. Pored toga nosimo još planinarske tajice, hlače, razne. I svaki planinar sa sobom ima jaknu koja je vodonepropusna po mogućnosti i vjetronepropusna. A ispod jakne se uvijek nalazi jakna od flisa i uvijek se oblačite stojevito. Poslije odjeće i obuće vrlo važno je imati i mobitel. Mobitel ne zato da se dopisujete s nekim tijekom planinarenja, nego zato što ako vam zatreba bilo kakva pomoć ili nešto, tu je mobitel da priskoči u pomoć. Bar onaj važni poziv odradi, a onda nakon toga ostala ekipa uskače. Mi nosimo osim toga uvijek planinarske iskaznice s nama. Mi smo ponosni članovi planinarskog društva Grabovica iz Ploča. Veliki pozdrav njima ovom prilikom. Nešto za prigrist. Uvijek imamo neki snack ili nešto, ovisi o dužini ture. Nekad je to zbiljan obrok, a nekad je samo jabuka. Nož uvijek isto dobro dođe u prirodi. Kod to nekih stvari. Pošto mi dosta često završimo planinarenje u sumrak ili čak završavamo stazu već noću, onda sa sobom uvijek imamo i planinarske čelne lampe koje dosta zgodno služe na fotografijama, ali nam i osvjetljavaju put. Budući da je sunce dosta nisko, pogluši nam i danas. Pošto je u planu da na Marinom vijencu dočekamo zalazak sunca. Osim toga, maramice i vrećica za smeće, budući da to što smo u prirodi, svaki čovjek znači radi određenu količinu otpada koju stavimo u ovu vrećicu i ponesemo sa sobom u dolinu opet. Maramice ne treba dodatno bašnjavati, to se zna zašto je. Ako nemate maramica, može vam poslužiti i neko bilje ili nešto slično. Smokva je recimo dosta dobra za te stvari. Kopriva nije. E, i sad naravno zadnje, ali ne najmanje važno, šalice u koje se uvijek točikava, koju ćemo sad skuhati. Već je Alarm goes off at 4:45, roll out of bed, rub the sleep from my eyes, throw on a shirt and some jeans and my boots, and then it's time. Make that morning dry. Work all day till I'm totally beat. Get back home and fall right to sleep. Alarm goes on.
the cycle's complete. Work, sleep, repeat. Nastavljamo dalje prema vrhu Marin Mjenac. Imamo još nekih 20 minuta do najboljeg pogleda u doline Neretve. Sve planine koje okružuju Neretvansku dolinu su niže od 1000 metara. Najviša je Babina Gomila, vrh Babina Gomila na planini Rujnici, koji je visok 735 metara. S njega isto jako, jako lijep pogled, ali do njega ima jahat nekih 2-3 ure. Tako da, ako vam se ne planinari toliko, Marin Mjenac je savršen. Za koji sekund ćete vidjeti koja je to divota od pogleda. Rijeka Neretva izvire u Bosni i Hercegovini, kroz Hrvatsku teče u dužini od 20 km i pred kraj tvori ovu prekrasnu dolinu. Inače, na YouTube-u možete pronaći par dokumentaraca koji su jako zanimljivi i koji pričaju priču kako je stvoreno svo ovo plodno tlo u dolini Neretve. To je sve zapravo prije bila slana pustinja, međutim, kroz melioracijske radove to tlo je otimano moru i pretvarano u ono što je danas dolina Neretve. Evo ga, tu piše 507 metara, Marin Mjenac. I stvarno, sa svojih 507 metara ima jedan od ljepših pogleda na cijelu Neretvansku dolinu. Nasuprot je najviši vrh iznad doline, to je Babina Gomila na planini Rujnica, 735 metara, isto jako lijep pogled, s kojeg se baš vidi ušće Neretve. Ovo je mali Andro. E sad, budući da snimamo u kontru, ne znamo koliko će se ovo vidjeti sve, ali vidi se da je cijela Neretvanska dolina izbrazdana kanalima. I tu se nalaze tri grada, ovo je Metković. Dole je, ne vidi se sad, u sredini je Opuzen. I skroz u daljini su Ploče. Ploče su inače i najbliže ušću Neretve, koje je najpopularnije mjesto same doline. A osim toga, u dolini stvarno, u dolini Neretve ima previše lijepih mjesta. Ovdje ne vidi se sad od brda, tu je jezero Kuti. Isto jako, jako lijepo mjesto. Tamo u dolini je Vid i rječica Norin koja se uljeva u Neretvu. Savršeno mjesto.
već tamo je Bosna i Hercegovina. Dalje Chiro Trail, isto jako lijepa biciklistička tura koja je zainteresirana za biciklizam. Neka pogleda informacije o Chiro Trailu, stazi biciklističkoj o kojoj ćemo uskoro napraviti video. Odjavljujemo se s Marinog vijenca. Mi ćemo ostati ovdje pogledati zalazak sunca, a vas sve pozdravljamo i vidimo se u nekom od idućih videa. Pozdrav!